evo nas na drugim demonstraturama, današnja tema su sortiranja. Biću iskren, meni je ovo najdosadnija tema jer se mora, treba, dakle ti algoritmi za sortiranje polja se moraju naučiti na pamet. Doslovno kod se mora naučiti. To je glupo, ali što je tu je, naučit ćemo. Imat ćemo praktične primjere, tako reći, u doslovnom smislu, jel? Prvo, sad ćemo proći nazive tih 5 načina sortiranja koje trebamo znati, a onda ćemo uz pomoć ovdje jednog prekrasnog rekvizita, jel? Dakle, jedne magnetne ploče, vidjeti kako ta sortiranja funkcioniraju. Ok, dakle, ono što uvijek treba pri ovim sortiranjima je dakle jedno polje koje ćemo sortirati koje ima nekih n elemenata, dvije petlje koje su jedna u drugoj, ok? Osim u bubble sortu obje petlje idu po polju, ok? U bubble sortu ova glavna petlja je beskonačna petlja koja se prekine u jednom trenutku, dakle, njezin uvjet je true, jel? Znači, neće sama sebe prekinuti, nego je mora unutarnje prekinuti. I također nam treba jedna pomoćna varijabla pom, dakle taj pom, jel kao pomoćna, taj pom sprema vrijednost elementa koji hoćemo promijeniti, jel? Mislim, ne možemo elemente direktno zamijeniti, dakle treba negdje privremeno gdje ćemo ih staviti. I također, uzlazna sortiranja će biti prikazana u svim mojim primjerima. Meni je osobno nekako exchange sort najdraži, jer sam ga najprije shvatio. Jer kad sam ja učio ovo, prije godinu dana, onda je bio užasno dosadno i pokušao sam napamet učiti, nije išlo, jer onako kad napamet učiš onda ne znaš da li negdje tam ide manje ili veće, ili ide neka tamo if petlja, i na kraju ništa ne bude od tog, najviše bodova sam gubio na takvim glupostima, znači kod radija, nisam naučio sortiranje, mi se nije dalo učiti napamet. Ali onda kad sam jednom sjeo i rekao kako vam provat, nekako skuži kako to funkcionira, exchange sort sam odmah skužio, vidjet će vrlo biti jednostavan, jel? Ali onda krenuti po redu, dakle, selection sort će funkcionirati ovako, evo tu je nekakav, dakle ajmo reći da je ovo neko polje, jel? Dakle koje je sadržano od elemenata 4, 1, 4, 38, 37, 42 i 15, jel? I sada je, dakle on kaže u glavnoj petlji, znači glavna petlja ide od i jednako n-1, to je ono što sam pričao dakle od kraja polja, znači n-1 je u biti zadnji element, ako polje ima n elementa, onda element s indeksom n-1 je zadnji u polju, jel? I ide prema početku, no ne ide do nultog elementa, ne ide do elementa s nultim indeksom, sa indeksom 0, jel? Nego do elementa sa indeksom 1, jer kaže da je uvjet i je veći od 0, nije i je veći ili jednak od 0, znači kad i postane 0, u biti glavna petlja se završava. E sad, kako ćemo onda taj prvi element ikad vidjeti, tu odmah ulazi varijabla max, koju ćemo, evo, tu imam jedan prekrasni mali, dakle, max, u svakom ponavljanju petlji, on će se nalaziti na elementu s indeksom 0. To je samo na početku ponavljanja prve petlje. I onda kreće druga petlja. Druga petlja kaže j, nekakav j je jednak, znači on pa kreće ovdje, znači i nam kreće od kraja, ovdje je i, ovdje je j. Čak to mogu i ovako simbolizirati, imam tu pripremljene ove, dakle, ako će nam gornja petlja krenuti od zadnjeg elementa, onda će nam ova krenuti od tu elementa s indeksom 1, jel? Ok. I sada kaže ova unutarnja petlja, kaže da taj j se povećava sve dok nije veći ili jednak od i. Što će značiti, evo u prvom ponavljanju ove petlje, dogodit će se dakle, ako je polje j veće od polja max, znači ako je vrijednost ovog elementa veća od vrijednosti ovog tu elementa, ok, onda a u biti nije, znači neće se ništa dogoditi, pa možemo odmah dalje ići, j se inkrementira dok ne dođe do ovdje, jel? Sad kaže ako je polje j veće od ovog tu nije veće nego je jednako, ok, ajmo se inkrementirati još. Sad kaže ako je polje j veće od ovog, a je veće, sad max postaje j, tu j, jel? Ali j nam ide dalje, a max ostaje na 38. U biti, sad nam ovo govori da je program uvidio da je najveći broj do sada na ovoj poziciji, na poziciji broj 2, 3, 4, bože 0, 1, 2, 3, isprike, 3. Ali j ide dalje, dakle j ide dalje, je li j veći od max? Nije, opa, vidi ovo, 42, koji sad je pokazuje na 42, je veći od 38, ok? Sad, onda max postaje 42 i j dolazi do ovdje, sad je j veće ili jednako, bože, j je manje ili jednako, odnosno jednako je i-u.
i provjerava je li 15 veći od 42, nije. Ok. I sada se dogodilo to da, sad imamo jedan uvjet koji kaže, dakle ako je max jednako i-u, a bome nije. Max je znači n-2, u ovom slučaju gdje imamo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dakle max je 5, a i je 6, znači nije jednak, ok, onda da je, znači da je isti broj na kraju ovog mislim na kraju polja, kao onaj broj koji tražimo da bude najveći, onda jednostavno napravimo naredbu continue, jel? Dakle, petlja se pokreće ponovno, nema potrebe da išta mijenjamo jer je sve u dobrom. Ali ako nije jednako, a nije, onda kaže pom je polje i, znači sada ovo što se tu unutra nalazi, ulazi u onu pomoćnu varijablu. Ok, ja mi to recimo staviti ovako gore. Da kaže da polje i postaje ono što je u polju max, a to je ovaj 42. I, dakle, polje max postaje pom. I tako su sortirali ovo. I sada sljedeće ponavljanje ove gornje petlje, u kojoj smo sad i bili, će ići od i je, dakle, n-2, jer smo ovaj dio sortirali. Sad ćemo tako sortirati to cijelo vrijeme, znači max opet postaje 0, j postaje 1. Ako je 1 veći od 4, nije. Ako je 4 veći od 4, ok, nije. Ako je 38 veći od 4, a je, ok, onda max postaje 38. Isprikaj, malo ovako, veliki su mi ovi. I sad nijedan neće biti veći do i od 38 i sad mijenjamo 15 s 38. Ok, ako smo skužili koncept, nadam se da jesmo, onda ćemo sad brzinski sortirati, dakle, koji je ovdje veći, znači 15 je najveći, pa ćemo 15 sa 7 zamijeniti. Ok, da vidimo koji je sad najveći, 7 je najveći. Ok, 4 je sljedeći najveći, biti, ovo će biti prvi 4 do kojeg će on, zato je piše veći od, znači ovaj 4 mijenjamo. Ok, ovdje kaže da je 4 najveći, ali... I sad kaže, znači još ova 2 su ostali, dakle, zamijenimo ih i vidi vraga, stvarno je sortirano. Dakle, tako funkcionira selection sort. Ok? Ajmo vidjeti dalje što imamo ovdje opisano, naravno ovo što sam ja sad tu nešto baljezgao. Sad sljedeći sort nam je dakle bubble sort, vrlo jednostavan je za objasniti, tu ne trebam koristiti nekakve ove specijalne efekte, idemo brzinski ovo odsortirati. Evo ga, dakle, sada je opet desortirano, ajmo tako reći, i bubble sort je biti vrlo jednostavan, dakle glavna petlja ide stalno se vrti. Imamo jedan boolean, dakle jedan tip podatka koji govori ili 0 ili 1, koji označava da li se dogodila i jedna zamjena u ovoj unutrašnjoj petlji. Zašto? U onom trenutku kada polje postane sortirano, više neće biti nijedne zamjene i onda će ovaj zamjena iznositi false, kao što smo ga na početku svake while true petlje inicijalizirali da bude false. I sortiranje je završeno. No do tada moramo raditi sljedeće. Dakle, idemo od indeksa, evo mogu opet koristiti ovaj. Od j jednako 0 do predzadnjeg. Da kaže da je uvjet j manje od n, onda bi bilo, je manje od n, dakle da bi bilo dobro. Ovako kad kaže je manje od n-1, to znači da će on stati na n-2, jer čim je postane element sa indeksom n-1, smo završili tu petlju. Dakle, idemo do ovdje. Sad je pitanje ako j će ići ovaj put preći, jel? Pa kako će ikad doći do ovog broja? Nema potrebe, jer u samoj toj petlji on već provjerava ovaj sljedeći. Dakle, on tu kaže je li j, to je ovaj uvjet, if polje j je veće od polja j plus 1. Dakle, je li ovaj tu element sa indeksom j veći od elementa s indeksom j plus 1? Pa nije, pa se ništa neće dogoditi, ok? Sad to kaže je li element j veći od indeksa, od ovog sa j plus 1? Pa je, 42 je veći od 4, pa ih samo ovako mijenjamo, ok? Sad kaže je li 42 veći od 15? Je. Ok, sad neću baš ovo sad raditi jer će to trajati tako do 10 gladnih godina. Znači 42 je najveći broj elementa. 42 je najveći broj elementa. On će se sa svima zamijeniti. Eto ga, sad je 42 došao na kraj. Što će se sad događati? Je li ovaj veći od ovog? Nije. Je li ovaj veći? Aha, ok, nije. Ovaj je. Znači svake ove dvije vrijednosti koje su kao veće će se zamijeniti s ovom sljedećom koja je manja. Ok, sad će ići. Eto ga, polje je opet sortirano. Dakle, tako funkcionira bubble sort. A sada idemo vidjeti. Dakle, exchange sort je
Prvo možemo uočiti da ima najmanje linija koda za naučiti, jel? Uvijek je tu gore, to sam zaboravio pomenuti, tu gore sam lijepo napisao u koliko linija koda, to je najljepša mjerna jedinica za koliko je teško naučiti gradivo iz programiranja. Dakle, ovo je 6 teško, dakle ništa, jel? U biti čak od ovih svih 6 linija koje sam tu stavio, ne uračunavajući naravno ove vitičaste, ove tu 3 su najbitnije. Dakle, ovdje prva petlja ide od kraja polja, odnosno od predzadnjeg ovog. Od zadnjeg elementa prema indeksu 1, ako bude indeks 0 onda prestane, a druga ide od indeksa 0, pa se to pokrpa, prema i-u, prema znači ovom gdje je stala prva petlja i sad se samo uspoređuje ako je taj broj iz unutrašnje petlje veći od ovog broja iz vanjske petlje, onda ih zamijeni. Dakle, ovo je tu cijela mudrost ovog sortiranja, ovo je jednostavno samo zamjena. Znači, realno ako dođe zadatak koji kaže koristi neki način, svoj po volji način sortiranja, ovo je po meni najbolje. Dosta baljezganja. Opet ide rasort. Evo ga, prva petlja kaže krećemo od zadnjeg elementa, a druga petlja, ajmo reći da ovdje piše C, ona počinje na elementu s indeksom 0. Dakle, to je ovaj unutrašnji brojač u ovoj ugnježđenoj petlji. Dakle, vanjska petlja kreće od zadnjeg elementa i ide sada, ajmo reći da smo ovdje sad, da je sad prvo ponavljanje ove vanjske petlje, ok, znači i nam je zadnji element. Druga petlja, ova unutrašnja, kaže C, u ovom slučaju ali kažem, evo, C, C je dakle element sa indeksom 0 i on je dakle manji od i, dakle kad dođe na ovaj element koji ima indeks za 1 manji od i, tu staje, znači to mu je zadnji koji prouči. I sad, potpuno jednostavno, znači ako je vrijednost na polju C veća od vrijednosti na polju i, zamijeni ih, hajmo vidjeti kako to funkcionira. Je li 7 veći od 15? Nije. Ok, je li 4 veći od 15? Nije. Ok, nije, ok, nije. 42 je veći od 15, zamijeni ih. Ok, sada da li je 4 veći od 42? Nije. Je li 48 veći od 42? Nije. Kraj, tu smo stali sa C-om, jel? Dakle, prije 42. E sad, ova vanjska petlja, znači ovo ćemo staviti tu, vanjska petlja kaže ok, sad sam za 1 manji, sad radim do ovdje. Jer najveći broj u cijelom polju je ovim prvim prelaskom već završio na zadnjem mjestu, kao i u ovom selection sortu. U biti ovaj exchange sort nam je nešto kao bubble sort, ali umjesto da radimo svaka 2, radimo svaki element sa statkom polja. Jel? Znači bubble sort u kojem samo jedna petlja ide po polju u određenom trenutku. Jel? Ok, opet počinjemo tu sa 0 i gledamo, da li je 7 veći od 38, ok, nijedan nije jer je 38 najveći broj, pa opet se i smanjuje za 1, ok, sad ću ukloniti ova 2 da mogu malo to brže raditi, dakle, sad gledamo za 4, dakle ovdje je jedino 7 je veći od 4 i 15 je veći od 7, ok, e sad gledamo za ovaj 7, nijedan je veći, za 3 gledamo, aha, ok, znači 4 je veći od 3 i to je to. Jer nismo rekli veće ili jednako, pa se ova četvorka ne dolazi ovdje, što bi bilo potpuno besmisleno naravno. Ne znam zašto sam uopće to spomenuo. Uglavnom, sad gledamo dakle da li je 3 je veći od 1, i gle vraga, 4 je veći od 3 i sortirano je. Ovo je dosta dobar način sortiranja, kao što već rekoh po neki 7. put. E sad napokon idemo na ovaj suvenir, jel? Biser insertion sort. Taj je nekako najkompliciraniji jer nije intuitivan, ali sve do sada nekako možeš skužiti. Dakle, vrlo jednostavno ove skuži do sada jer oni su neki način kako bi čovjek sortirao stvari da može samo jednu stvar micati, jel? Mislim, mi kad ljudi imamo onako pregled nad svim elementima u nekom polju, pa ih možeš sve mijenjati s 2 ruke šta već hoćeš, jel? A u program, nažalost, odnosno računalo općenito procesor, jel, može se baviti u određenom danom trenutku, dakle tako, tu samo s jednim elementom pa ne mre puno tog raditi, ali ovo je zapravo dosta dobar način sortiranja. Dakle, imamo 2 petlje, ova while petlja je malo ovako čudnovata, u knjizi je ovaj j-, stavljen ovdje. To može biti malo zbunjujuće, jer malo je onako nejasno. Biti je dobra stvar jer se 2 linije stavimo u jednu, ali da, može biti zbunjujuće, tako da se ja to razdvojio da tu lijepo piše j-, a vidjeti kako to funkcionira. Dakle,
Prva ova, sad moramo koristiti ove. Gdje mi je... Kako ih izgubimo? Dakle, ovdje je bio... Prvo moramo ovo desortirati. Desortirano i posloženo. Prva petlja kaže i je jednako 1, dakle i pokazuje na indeks 1 ovog elementa, to je element 4, dakle. Sad, j pokazuje na element prije jedinice, odnosno na element s indeksom 0. I imamo još ovaj pomoćni, to je ovaj prekrasni suvenir iz 4. razreda koji sam sad upropastio tu. Dakle, bivši max, x max. Dakle, on kaže, on poprima vrijednost elementa u polju koji ima indeks i. Dakle, on poprima vrijednost četvorke, dakle ovo iznosi 4. Ok, sad ulazimo u ovu petlju. Ona kaže, ima dva uvjeta da uđemo u petlju. Prvi uvjet je ako je j veći ili jednako od 0. J je jednako 0, pa možemo ući u petlju. I drugi uvjet je ako je polje, znači ako je vrijednost onog elementa u polju sa indeksom j, 42, veća od ove vrijednosti koje smo tu stavili. Budući da smo tu stavili četvorku, veća je. I sad kaže polje sa indeksom j plus 1, što u ovom slučaju još uvijek iznosi i, ali neće uvijek biti, očito. Dakle, postaje ono polje s indeksom j, dobro, znači sada tu piše 42, i j se smanjuje za 1, ovdje imamo prividni element, dakle ovdje se nalazi element koji nije označen ničime, evo možemo staviti ovo da bude taj element, evo ga. Dakle, ovo označava element koji je tu bio prije, znači još uvijek 42 tu piše, j minus minus, sad opet ulazimo u petlju, onda ona kaže da j mora biti veći ili jednak od 0, j je sada minus 1, jer smo ga upravo sad dekrementirali, i ova zadnja linija kaže da polje j plus 1, što je 0, postaje ono što je zapisano u pom, a zapisano u pom je 4. Pa, evo ga, tako smo to napravili. I sad smo stvorili ovaj sortirani dio, dakle forica s ovim sortiranjem, zašto je tako zvjesno, to je to što imamo sortirani i nesortirani dio. Ok, i sortirani dio se svakim prolaskom ove velike petlje poveća za jedan element, a nesortirani logično smanji. Evo ga. Jako se ranjite. Ljudi kažu da kad odete na putovanje magnetići ne mogu dobro poslužiti. Pa vidite ovaj nekakav Strasbourg magnetić stari će savršeno poslužiti kao vrijednost x, odnosno vrijednost onoga što mičemo. Prvo smo zamijenili ova dva. Sada imamo x, tako da ćemo on pokazivati onu vrijednost koja je trenutačno prepisana u polju. Ok, ajmo vidjeti sad za i jednako 2, znači i postaje i pokazuje na element sa indeksom 2, biti ne pokazuje, i je 2, ali znamo u kojem je to kontekstu. Dakle, je postaje ovaj broj manji za 1 od i pomoćni pokazuje na element na koji pokazuje, to su na element s indeksom i. Ok, ovo se malo čovjek pogubi, ali nadam se da me pravite. Dok je j veći ili jednako od 0, dakle je sada 1, i ovaj tu element s ovom tu vrijednošću je veći od pom, a vidimo da do kraja će ovaj element biti veći od poma. Onda dakle, ovaj polje j plus 1 postaje polje j, dakle polje j, i j se dekrementira za 1, ovaj x označava da ovdje još uvijek piše 42. Ok, sad kaže, ponovno ulazi u petlju, kaže dok je j veći ili jednako od 0, što je, i polje j je veći od pom, ali nije, zato je pom jednako 4, ok? Znači, ništa, ne ulazimo u petlju, polje j plus 1 jednako pom. Dakle, odnosno element sa indeksom j plus 1, koji je ovaj x, postaje ovo što nam je u pom. Pom nam je 4, dakle sad nam je i jednako 3, 1 je jednako 42, pom nam je jednako 1. Dakle, sada ide za ovo ponavljanje, dakle, 42, 1 pamtim, ovdje još uvijek piše 42, i sada se j smanjuje, kaže, ako je 4 veći od onoga što je u pom, a pom je u 1, a je, ok, onda tu neka piše 4, ovdje sad piše još uvijek 4, ali taj 4 uopće nije bitan, on tu piše isključivo u memoriji, jel? Ali dakle, ona ne predstavlja nikakvu vrijednost, jer ćemo mi taj x sigurno zamijeniti, tome i služi taj x, jel? On je znači neki ostatak neke vrijednosti koja će sigurno biti promijenjena prije ili kasnije. Ok, sad je j tu došao i kaže ako je 4 veći od poma, koji iznosi 1, dakle, onda
ovo radimo i tako je 1 došao na početak ovog sortiranog dijela, dakle ovdje je sortirani dio. Ok, to i vidimo da ovdje tek počinje 38 koji je manji od 42. Ok, sad kad idemo tak napraviti sa svakim, dakle opet se mijenja ovdje 38, 42, x, budući da 4 nije veći od 38, evo onda ide ovdje, pa pom pamti 15, je 42, 15 je manji od 42, 38 je, dobro, ajde napravit ćemo cijeli ovaj mali obred. Dakle, 38 je veći od pom, dakle 38 ide ovdje, 4 nije veći od pom, dakle nije veći od 15, pa ovaj upisujemo ovdje, jel, na je plus 1. Ok, sad ću malo staviti ovo sa strane da to sortiramo do kraja, ovako da, bez ovih svih kerefeka. I opet su dobili sortirano polje. Dakle, nažalost, kao što rekao, ovaj dio gradiva se treba tako naučiti napamet, ali evo idemo probati to još malo raščistiti jednim primjerom uživo koji kaže korisnik unosi n riječi, riječi treba sortirati po abecednom, odnosno leksikografskom redoslijedu, jel? Dakle ista je stvar. Dakle, neko isprike ovdje piše riječi, jel? Dakle, pravimo se da ne piše rečenica, lapsus calami. Unesite riječi, ovo nije tako teško, no. I ovdje ide, jel, kako varođenci kažu. Nije, no, ovako tako teško. Za riješiti ovaj zadatak, za početak će nam trebati polje riječi, koje će biti dvodimenzionalno polje. U prvoj dimenziji pišemo najveći broj riječi koji ćemo prihvatiti, a u drugoj broj znakova svake riječi. Dakle, naš program prihvaća 50 riječi sa po 20 znakova. Zatim ćemo definirati jednu varijablu n, koja nam govori koliko riječi će korisnik unijeti i za sigurnost ću napraviti do while petlju koja provjerava je li taj n manji od 1 ili je veći od 50 i u tom slučaju ponavljamo tu petlju, a ta petlja ispisuje, dakle, povratnu informaciju unesite riječ i također unosimo da korisnik unosi n. Sada radimo petlju za unos svake od tih riječi. Tu možemo napisati, na primjer, neku povratnu informaciju, ovaj plus 1, čisto da ne bude nulta riječ. Eto 0. Cin je ovdje sasvim dobar, jer ne unosimo rečenice, dakle cin odvaja stvari sa odnosno on smatra razmak kao ono što odvaja više unosa, a nama to upravo i treba, jer riječi odvajaju razmaci. U redu, sada treba sortirati. Koristit ću exchange sort, jer sam jednako ga ishvalio malo prije. Možemo krenuti od nule, kako inače više volim, ili od n-1, dakle od kraja polja prema početku, kako piše u knjizi. Druga petlja kreće od nule prema i-u. C++, eto ga. I sada tu ide naravno upit. Ne možemo napraviti ovo. Znači nas zanima ako je sada riječ u polju riječi s indeksom i manja od riječi u polju riječi s indeksom c, onda ih moramo zamijeniti. Ne možemo napraviti ovo. Znači to nam neće funkcionirati. Moramo koristiti jednu funkciju iz biblioteke cstring koja kaže string compare. I sad, ako je prvi argument, dakle ovo je prvi argument, ovo je drugi argument toj funkciji. A ako je prvi argument manji, ona vraća -1. Ako su oba argumenta jednaki, znači ako je ista riječ u pitanju, odnosno niz znakova, onda vraća nulu ili 1 u suprotnom, znači da je drugi argument veći. Nas zanima za -1. Sada trebamo te riječi zamijeniti koristeći neku pomoćnu varijablu, u ovom slučaju je to pomoćno polje. Zašto polje? Zato što smo svaku riječ obilježili kao niz znakova sa 20 znakova. Jel, niz od 20 znakova, pa i ta pomoćna nam reći, jel, znači pomoćno polje, ono isto mora imati 20 elemenata tipa char, u koje ćemo smještati znakove, odnosno slova iz riječi, recimo i onda to prekopirati taj pom u polje riječi c. Ovo neće funkcionirati. Ovo neće funkcionirati zato jer jednakost ne može baš ovako za preseljenje svih vrijednosti iz nekog polja u neko polje. Jednako vam neće dobro doći, pa koristimo još jednu funkciju iz biblioteke cstring. Ona kaže strcpy, znači string copy. Sad nam je sasvim dovoljno samo zamijeniti svaki od ovih znakova jednako
sa zarezom i zatvorimo zagradu i tako funkcionira funkcija string copy. Dakle, prvom argumentu dodaje vrijednost, mislim prvom polju s kojim ulazimo, prvom stringu, prvom argumentu koji je string, dodaje, mislim dobiva on vrijednost od drugog stringa. Sad smo sortirali cijelo polje, sad samo treba ispisati. I ispišemo cout polje. Možemo napisati ovako i+1. Ovo je sad kao prvo, znači bit će ovako prvo, drugo, treće. Ovo je crtica i tu će biti ono što tu iznosi. I to je to. Ok, kad je to riješeno, za kraj ovaj Kahoot imate prezentaciju na ovom Moodle --. Ako netko hoće, nek se igra s time. Kao i uvijek, javite da li vam se svidjelo ovo. Lovrenčićeve prezentacije su imali jako dobro opisano sortiranja, znači jako lijepe animacije, čovjek je stvarno si dao truda. Po 30 slajdova samo pokazuju kako se ovaj brojevi pomiču. To je recimo meni dobro, da će to dobro doći pogledati ako imate pristup tome, ne znam jesu te prezentacije još uvijek gore. Sretno sa sortiranjima i vidimo se sljedeći put na slogovima, tad kreće već ozbiljno.